Povodom ubojstva 22-godišnjeg mladića Luke Bančića održan je prosvjed pod nazivom Danas Luka, sutra ja, koji je usmjeren na manjkavost cjelokupnog sustava, a ponajviše pravosudnog. Voditeljica događaja bila je Edita Lučić-Jelić, a okupilo se otprilike 2000 građana. Roditelji ubijenog Luke nisu imali snage biti prisutni. Ovdje danas sam kao majka, koja je, kao vjerujem, svaka majka i svaki otac u državi, u mislima i srcu svih ovih dana s roditeljima našeg Luke, diteta ovog grada, čija je mladost, život prekinut u jedan noći zbog jednog eura. Njegovi roditelji nisu imali snage danas biti s nama, ali sigurna sam i znam da su tu, u mislima s nama. Tu je njegov stric, Ivica, njegove rodice. Ja bih molila sada jedan kratki pljesak podrške za obitelj koja je sada u velikoj tuzi i boli. Jedna od organizatorica prosvjeda, Anka Đikić, okupljenima je čitala ulomak iz dijela Priče za roditelje, autora Siniše Glavaševića. Odgovorite na sva njihova pitanja. Nađite vremena za njih, pa makar poslije morali čitati i stare novine. Poljubite njihove dobre djetinje snove. Učinite da njihove čudesno blistave oči vide samo dobra svitanja, bedre dane i velike zvijezde. Ne dopustite da njihovu maštu satre zlo. Ne dajte da vaše dijete odraste, ako je njegova radost veća u uzimanju nego li u davanju. Zaustavite svijet, zaustavite vrijeme, ako ne stignete dati djeci sve što im treba da odrastu u čistoj ljepoti. Jer za ono što se sada događa nisu kriva djeca. Kad čovjek bolje razmisli, djeca su još jedino dobro koje je čovječanstvu ostalo. Sve drugo uništeno je u nastojanju da sitni ljudski stvor bude veći od misli, od riječi, od Boga. Cilj prosvjeda je zaustavljanje budućih tragedija. Ovim prosvjedom danas, najkraće rečeno, želimo spriječiti da više iti jedan grad u našoj državi ima iti jednog Luku, jer svi znamo da je Zagreb ima svog Luku Rica, Split sada ima Luku Bančića i želimo da to zbilja bude zadnje. Okupljenima se obratila i predsjednica udruge Most, Đordana Barbarić, koja je uputila kritiku institucijama. Ono što iz dubine duše i dugogodišnjeg rada s mladima želim dodati ovim zahtjevima jest: stavite konačno u fokus svih politika djecu i mlade. Sigurnost i povjerenje. Neka u sljedećih mjesec dana i naš grad i svaka lokalna zajednica u ovoj zemlji najavi tematsku sjednicu posvećenu dobrobiti djece i mladih. Možda se dogode čuda. Unatoč ranim neuspjelim pokušajima, Đordana smatra da će ovaj prosvjed ipak nešto promijeniti. Ja mislim da hoće, jer smo uporni, jer smo kao grad se pokazali da znamo napraviti dobre stvari. Nekad smo bili model u rješavanju problema ovisnosti, grad model. Dakle, mislim da je vrijeme da stanu svi političari, svi oni koji žele dobro ovom gradu, da stanu zajedno za stol. To je i neka od poruka današnjeg skupa, da vide što u ovom trenutku zapravo mogu napraviti, jer zapravo svi želimo da se ovo nikad više nikome ne ponovi. Nestabilna vremena donose i mentalne nestabilnosti. Pa priča je kompleksna i ništa nije nastalo preko noći. Dakle, ovo je dugotrajno akumulirana frustracija, egzistencijalni strah. Sve ono što smo ovih 20-30 ratno razdoblje, poratno razdoblje, sve ono što je zapravo dogodilo su ovim vremenima neizvjesnosti, gubitka posla, straha od budućnosti, COVID razdoblje, sve je to donijelo zapravo jednu gomilu frustracija svakom pojedincu, naravno onda i obitelji, naravno onda posljedično i djeci. Sve neke poruke koje mi danas imamo u nekom javnom prostoru odražavaju se na odgoj, na mir, na stabilnost djece. I ono što je evidentno, ne samo kod nas, dakle i u svijetu, sve ovo što zapravo donosi jedno vrijeme nestabilnosti utječe i na njihovu mentalnu nestabilnost. Na nama je odraslima da učinimo najbolje, sve ono što je u našoj moći da im olakšamo.
Split nije veliki grad da ne bi to mogao napraviti. Mi dakle imamo službe, imamo zakone, imamo protokole, stvari je zapravo poduzimanja predanog rada, upornog rada, i kad svi odustaju da se uvijek pojavi neko ko hoće napraviti još jedan korak. Ja mislim da u Splitu ima takvih snaga. Poznati splitski fotokroničar Feđa Klarić osvrnuo se na tragični događaj citirajući Miljenka Smoju. Prkos moćnome, zaštita slabome. Na prosvjedu se pojavio i umirovljeni pukovnik Mirko Čondić, koji tvrdi da se u gradu pojavila velika nesigurnost. Do jučer smo se hvalili najsigurnijim gradom, a sada u građane se uvuka nemir. Očito da ovo što se dešava u tranziciji u kojoj se nalazi Hrvatska država sa masovnim turizmom i zakašnjelim kapitalizmom i podkapacitiranost represivnog aparata, neučinkovitost institucija dovodi do ovakvih, nažalost, tragičnih događaja koji, nažalost, uistinu se mogu dogoditi svakome. Zajednička poruka svih prosvjednika bila je promjena pravosudnog sustava u kojem će kriminalci pravedno odgovarati za svoja djela. Grozno je zapravo što smo se morali uopće skupiti ovdje jer se to dogodilo. Ali, nažalost, možda će se dogoditi opet zato jer policija njih uhapsi, njih, te koji to naprave, a pravosuđe je pusti. Pravosuđe bi trebalo malo pojačati, trebalo bi ubrzati te procese, trebalo bi pojačati kazne. Nabij mu kaznu, neka više ne pomisli na takve glupe ideje. Mislim, on kaže, nije iz koristoljublja, ne, nego iz ljubavi. Otišao doma po nož, mislim, nema riječi, strašno, prestrašno. Neki tvrde da ovo nije prvi slučaj ovakvog ubojstva. Zadnji put su se Splićani ovdje okupili kad je ubijen Kristijan Vukasović. Mi ni danas ne znamo koga je ubio, a bio je u rukama policije. Ovo ubojstvo se nije smjelo dogoditi. Da je policija bila prisutna za narušavanje javnog reda i mira, ovo se ne bi bilo dogodilo. Zastrašujuća činjenica je ta da se ovo moglo dogoditi bilo kome. Ili moj sin jedan ili drugi ili neko, nije važno sa ko i čiji, ali ovo se ne smije događati. Split je jedan prekrasan grad. Svako njegovo slovo je nešto predivno i treba to čuvati. Znači, ljudi koji su za to, moraju ga čuvati. Evo, mi sad tu poručujemo, neka ga čuvaju, jer to je nešto predivno. Split treba da je vesel i njegovi ljudi da su veseli i da se ni slučajno ne boje izaći vanka. Je li to ujutro u 6 kad se ide raditi ili navečer u jednu običnu šetnju, u jednom rivom, našim dnevnim boravkom. I treba to strašno paziti na to u budući. Ovo se nije smilo dogoditi. Djeca nikada nisu bila nesigurnija kao danas. To je prestrašno što se događa, da djecu se bojite u školu, pratimo, u dvorištima dječjim se droga prodaje, svašta. Nekada se gradom moglo šetati u kasnim večernjim satima, no građani danas žive u strahu pustiti svoju djecu. Ovaj je dan jako bitan. A podršku dajemo njegovim roditeljima. Nek Bog zagrli njegovu dušu. I da se ovo nikada više ne ponovi. Jer ja sam imala jedan slučaj kad je moj unuk drugi ili treći put izišao vani, kad je bio napadnut od učenika isto srednje škole kao i on. Zajedno su pili piće svaki dan kraj trgovačke škole i on je izišao vani na večer. Došao je na autobusnu stanicu gdje mu je mama poslala taksi, jedan iz te njihove grupe iz toga kafića, izišao je vani i njega je počeo cipelariti. I znate koji je bio razlog, da ne duljimo, jer me baš preteško i to me potaklo, da je on njega krivo pogleda. Nikad da se ovo ne ponovi i neka bude ovo zadnji slučaj. Na kraju prosvjeda okupljeni su bili pozvani da od Lumina naprave križ i da ostave cvijet ispred Lukine slike.